priče. Priče su moja hrana. Mali princ za najmlađe. Jednog je dana zrakoplov zbog kvara sletio u pustinju Saharu. U njemu nije bilo putnika, samo pilot. Odmah je počeo popravljati zrakoplov jer je vode imao samo za nekoliko dana. A bez vode ne možemo živjeti, zar ne? Sljedećeg jutra probudi ga neki glasić. Nacrtaj mi ovcu. Otvori oči i ugleda plavokosa dječaka. Pilot nije znao nacrtati ovcu. Kad mu je bilo 6 godina, nacrtao je svoj prvi crtež. Strašna udava koju je progutao slona. Ponosno je pokazivao crtež odraslima i pitao ih boje li se. Oni su se čudili. Zašto bismo se bojali šešira? Nisu shvatili da to nije šešir, nego udav koji probavlja slona. Kako bi shvatili, nacrtao im je udava iznutra. No oni su samo odmahnuli rukom i rekli neka prestane crtati i počne učiti zemljopis, povijest, matematiku i gramatiku. Odrasli ništa ne shvate. Njima sve treba objašnjavati. Tako nije postao slikar i morao odabrati drugo zanimanje. Naučio je upravljati zrakoplovom i letjeti. Budući da nije znao nacrtati ovcu, nacrtao ono jedino što zna. Isto ono što je bilo na njegovu prvom crtežu. I silno se začudio kad dječak nije rekao da je to šešir. Odmah je shvatio da je to slon u udavu i rekao: neću to. Udav je opasan, a slon prevelik. Kod mene je sve maleno. Nacrtaj mi ovcu. Pilot je crtao i crtao, ali dječak nije bio zadovoljan. Jedna mu je ovca izgledala bolesno, druga je bila ovan, treća je bila stara. A on je želio ovcu koja će dugo živjeti. Naposljetku je nacrtao kutiju i rekao mu da je ovca unutra. Dječak se razveselio. Baš je takvu ovcu želio. A kutija će joj noću poslužiti kao kuća. Dok je pilot popravljao zrakoplov, dječak ga je posjećivao iz dana u dan, otkrivao ponešto o sebi. Ovdje je ono što je pilot doznao. Taj je dječak bio princ koji je stigao s udaljena planeta. Njegov je planet vrlo malen, tek malo veći od obične kuće. Na njemu su samo 3 mala vulkana, 2 živa i 1 ugasli. Dobro se brine za svoj planet. Pazi na vulkane i čisti ih redovito. Čak i one ugasli, za svaki slučaj. Kad su dobro očišćeni, vulkani rade nečujno i bez erupcija. Na živima si može podgrijavati doručak, a na ugaslomu može držati noge. Najviše mu muke zadaju baobabi. Njih treba redovito čupati, čim niknu. Ako se uljeniš i ostaviš ih, brzo izrastu golema stabla čije korijenje probije planet. Ako je planet malen, a baobaba ima mnogo, planet se može raspasti. Jednog je dana niknula nepoznata biljka. Mali joj je princ pomno motrio. Možda je neka nova vrsta baobaba, mislio je. No biljčica je izrasla u prekrasan cvijet. Crvenu ružu. Cijeli je planet zamirisala. Bila je lijepa, ali ne baš skromna. Hvalila se da je ona jedina ruža na svijetu. Tražila je da je zaklanja od vjetra i štiti od gusjenica, a noću pokriva staklenim zvonom. Mali joj princ redovito zalijevao i ispunjavao joj želje. No primijetio da se prenemaže i katkad ne govori istinu, pa je pomislio da ga ne voli, pa se rastužio i osamio. Naposljetku je odlučio otići i naći si prijatelja. Na odlasku mu je ruža rekla da ga voli i poželjela mu sreću. I rasplakala se. S pticama selicama odletio je na susjedni planet. Tu je na prijestolju sjedio kralj. O, evo mi podanika, vikne kad ugleda maloga princa. Planet je bio vrlo malen i na njemu nije bilo nikoga osim kralja. Mali princ zato ga upita čime on vlada. Svime, odgovori kralj i rukom pokaže svoj planetić i sve zvijezde. I zvijezde vam se pokoravaju, zadivi se dječak. Moraju, odgovori kralj. Ne dopuštam neposlušnost. Mali princ pomisli. Oh, kad bih ja imao takvu moć, mogao bih gledati 100 ili 200 zalazaka sunca svakoga dana. On je naime
jako volio zalaske sunca, osobito kad je tužan. Zato se ohrabri upita kralja može li narediti suncu da zađe. Naravno, odgovori kralj, pa se zadubi u kalendar i važno objavi. Biće to večeras oko 7:40. Vidjet ćeš da će me poslušati. Malom je princu tako besmisleno vladanje brzo dosadilo. I premda ga je kralj pokušao zadržati i čak ga htio imenovati ministrom, otišao je dalje. Odrasli su čudni, zaključio je. Na drugom je planetu živio čovjek sa smiješnim šeširom. O, evo mi obožavatelja! Vikne kad ugleda maloga princa. Plješći mi! Mali princ zaplješće, a čovjek podigne šešir i nakloni se. Ovdje je zabavnije nego kod kralja, pomisli mali princ, pa ponovno zaplješće. Čovjek opet podigne šešir i nakloni se. Kad je malom princu ta igra dosadila, čovjek zatraži. Divi mi se. Kako? Govori mi da sam najljepši, najpametniji i najbogatiji čovjek na planetu. Ali ti si jedini čovjek na ovom planetu, primijeti mali princ. Nije važno, samo mi se divi, odgovori umišljenko. Odrasli su vrlo čudni, zaključi mali princ i ode dalje. Na trećem je planetu živio pijanac. Zašto piješ? Upita ga mali princ. Da zaboravim, odgovori on. Što želiš zaboraviti? Da se sramim. A čega? Upita mali princ, želeći mu pomoći. Toga što pijem, odgovori on, pa zašuti. Mali princ ode dalje. Odrasli su vrlo čudni, mislio je. Na četvrtom je planetu živio poslovni čovjek. Bio je toliko zaokupljen računanjem da nije čak ni glavu podignuo kad je mali princ stigao. Promumljao je da nema vremena i da je ozbiljan čovjek koji se bavi ozbiljnim poslom. Broji i računa koliko zvijezda posjeduje. Nisu li zvijezde svačije? Začudi se mali princ. Kako mogu biti tvoje? Jer sam ih prisvojio. Prvi sam se toga sjetio. I što radiš s njima? Brojim ih i prebrojavam. Mogu ih uložiti u banku. Na papir napišem koliko ih imam, pa to zaključam u ladicu. Tako ću moći kupiti još zvijezda, ako ih tko pronađe. To je možda zabavno, ali ozbiljno baš i nije, pomisli mali princ, pa mu rekne. Ja imam ružu koju svaki dan zaljevam. Imam i 3 vulkana koje redovito čistim. Ja sam njima potreban i koristan. Ti i tvoj posao s zvijezdama ste nepotrebni i beskorisni. Odrasli su baš vrlo čudni. 5. je planet bio vrlo malen. Na njemu je bilo mjesta samo za uličnu svjetiljku i čovjeka koji je pali i gasi. Ovo je lijep i koristan posao, pomisli mali princ. Kad upali svjetiljku, to je kao da je zasjela još jedna zvijezda ili procvao još jedan cvijet. No čovjek je rekao, strašan je ovaj moj posao. Nekoć je još imao smisla. Svjetlo sam uveče palio, a ujutro gasio. Preostali dio dana odmarao sam se, a preostali dio noći spavao. Zar se propis promijenio? Upita mali princ. Nije, u tome jest nevolja. Planet se iz godine u godinu sve brže okreće, a propis je ostao isti. Sad već svake minute sviće novi dan, pa svjetlo moram paliti i gasiti svake minute. Nemam više ni sekunde odmora. Malom se princu svidio čovjek koji tako odgovorno obavlja svoj posao. A svidio mu se i planet s 440 sunčevih zalazaka u 24 sata. No nije bilo mjesta za dvojicu, pa je otišao dalje. 6. je planet bio 10 puta veći. Na njemu je bio čovjek koji nešto zapisuje u golemu knjigu. O, evo mi istraživača, vikne ugledavši maloga princa. Tko ste vi? Radoznalo upita mali princ. Zemljopisac, znanstvenik koji zna gdje su u svijetu mora, rijeke, gradovi, planine i pustinje. Vaš je planet tako lijep. Ima li more? A rijeke, gradove, planine, pustinje? Ne znam, odgovori zemljopisac. Pa zar niste rekli da ste zemljopisac? Zbuni se mali princ. Jesam, ali moj je posao prevažan da bi hodao i istraživao. To rade istraživači, a istraživača ovdje nemam.
A što vi radite? Primam istraživače i bilježim ono što kažu. Ti dolaziš iz daleka. Ti mi budi istraživač. Opiši svoj planet. Pa nije osobito zanimljiv. Vrlo je malen. Na njemu su 3 vulkana, 2 živa i 1 ugasli. I 1 ruža. Cvijeće ne bilježimo. Ono je efemerno. Pa cvijeće je najljepše. Što znači to da je efemerno? Upita mali princ. Prolazno je. Brzo će nestati. Moja će ruža brzo nestati, a ja sam je ostavio samu. Zabrine se mali princ. Zemljopisca upita koji bi planet valjalo posjetiti, a on preporuči zemlju. I mali princ ode, misleći na svoju ružu. Zemlja je velik planet. Na njoj ima bezbroj onih koji zapovijedaju, umišljenih pijanaca i poslovnih ljudi. Milijarde odraslih. No stigavši onamo, mali princ ne ugleda baš nikoga. Pomisli da je pogriješio planet. Neko stvorenje, bila je to zmija, objasni mu da je pao u pustinju i da tu nema ljudi. Rekla je nešto vrlo zagonetno. Kog ja dotaknem, taj se vraća onamo odakle je stigao. Mali princ prošao je pustinjom. Dugo je hodao po pijesku. Popeo se na najvišu planinu i hodao po stijenju i snijegu. Na posljedku otkrije put koji ga dovede do velika ružičnjaka s bezbroj ruža. Ruža jednakih onoj njegovoj. O, kako se razočarao! Vjerovao je da je bogat jer ima dragocen cvijet. Cvijet kakva nema nigdje drugdje na svijetu. A zapravo ima najobičniju ružu kakvih ima na 1000. I 3 obična vulkančića. Pa i on sam je sasvim običan. Nikakav veliki princ. Legne u travu i zaplače. Tada se pojavi lisica. Mali princ pozove ju da se igra s njim jer je jako žalostan. Ne mogu, odgovori lisica. Moraš me najprije pripitomiti. Što znači pripitomiti? Ostvariti bliskost. Ja sam sada za tebe samo lisica, poput svih ostalih lisica i nisam ti potrebna. Ti si za mene samo dječak, poput svih ostalih dječaka i nisi mi potreban. Ali, ako me pripitomiš, bit ćemo potrebni jedno drugome i bit ćemo jedno drugome posebni i jedinstveni. Mislim da razumijem, reče mali princ. Ima jedna ruža na mom planetu. Mislim da me pripitomila. Lisica nastavi. Moj život uvijek isti. Ja lovim kokoši, ljudi love mene. Sve su mi kokoši jednake i svi su mi ljudi jednaki. Ali ako me pripitomiš, ti ćeš mi biti poseban. S nestrpljenjem ću osluškivati tvoje korake i neću bježati. Život će mi biti kao obasjan suncem. Žitna će me polja podsjećati na tebe i tvoju kosu. Molim te, pripitomi me. Nemam baš vremena, odgovori mali princ. Moram pronaći prijatelje i upoznati još toliko toga. Upoznamo samo ono što pripitomimo, pouči ga lisica. Ali ljudi više nemaju vremena upoznavati. Samo kupuju ono što je već gotovo. A prijatelje se ne može kupiti, pa ih zato i nemaju. Želiš li prijatelja? Pripitomi mene. I tako je mali princ pripitomio lisicu. Pomalo su se upoznavali, zbližavali i sprijateljili. Kad je odlučio krenuti dalje, lisica mu je savjetovala. Idi sada pogledati ruže i shvatit ćeš zašto je tvoja jedinstvena. I shvatio je. Pa te ruže samo izgledaju kao njegova, ali posve su drukčije. Njegova je ruža njemu posebna i važnija od svih njih zajedno, jer joj je zalijevao, brinuo se o njoj, slušao kako se veseli ili prigovara. I zato je jedinstvena. Na rastanku ga je lisica poučila. Samo se srcem dobro vidi. Ono što je bitno, očima je nevidljivo, dodala je. Vrijeme koje si posvetio svojoj ruži učinilo joj važnom i naglasila. Ostaješ zauvijek odgovoran za ono što pripitomiš. Odgovoran si za svoju ružu. Mali je princ ponovio. Samo se srcem dobro vidi. Vrijeme koje si posvetio svojoj ruži, ostaješ zauvijek odgovoran za ono što pripitomiš.
Uskoro je mali princ stigao do skretničara, čovjeka koji se brine za to da svaki vlak skrene na pravi kolosijek. Vlakovi su jurili, prepuni ljudi. Kamo svi oni idu? Čudio se mali princ. Zar nisu bili zadovoljni ondje gdje su bili? Ljudi nikad i nigdje nisu zadovoljni, odgovori mu skretničar. Stalno su u potrazi za nečim. A dok putuju, zijevaju ili spavaju. Uživati znaju jedino djeca. Sreo je i čovjeka koji prodaje pilule protiv žeđi. Progutaš jednu, pa cijelog tjedna nisi žedan. I tako uštediš 53 minute na tjedan. A što onda činiš s te 53 minute? Upita mali princ. Što god želiš. Ja bih odšetao do izvora svježe vode, pomisli mali princ. Obišavši zemlju, mali se princ vratio u pustinju na mjesto odakle je krenuo. Ondje je, kao što već znamo, sreo pilota komu je nacrtao ovcu. 5. dana njihova druženja, mali se princ uznemirio doznavši da ovce jedu i cvijeće s trnjem. Čemu onda služi trnje? Upitao je. Pilot je bio zabrinut jer nije uspijevao otkloniti kvar, a pitke mu je vode ponestajalo. Pa mu je nestrpljivo odgovorio da trnje ničemu ne služi i da ga cvijeće ima iz čiste zlobe. I da se on sada bavi ozbiljnim stvarima. Mali mu je princ ljutito rekao da govori kao odrasli i ne shvaća što je uistinu važno. Baš poput onog poslovnog čovjeka koji nikad u životu nije pomirisao cvijet, pogledao zvijezdu ili nekoga volio. Samo računa i govori da se bavi ozbiljnim stvarima. Rekao mu je još i ovo. Voli li netko cvijet koji postoji samo na jednom planetu među milijunima zvijezda? Biće sretan čim pogleda u zvijezde. A pojede li mu ovca cvijet, njemu će to biti kao da su mu se odjednom sve zvijezde na nebu ugasile. Pa zar misliš da to nije važno? Od žalosti se rasplakao. Pilot ga je zagrlio i obećao da će nacrtati brnjicu za ovcu kako ne bi mogla pojesti njegov cvijet. 8. dana u pustinji pilot još uvijek nije uspio popraviti zrakoplov. Više nije imao ni kapi vode i pobojao se da će umrijeti od žeđi. Mali princ predloži da pođu potražiti bunar. Satima su uzalud hodali po pijesku. Kad su zasjale zvijezde, sjeli su da se odmore. Mali princ zagledao se u nebo i rekao da su zvijezde lijepe zbog cvijeta koji se uopće ne vidi. I da, pustinja je lijepa jer se negdje u njoj krije izvor. Pilot se prisjetio kuće iz djetinjstva za koju se pričalo da u njoj skriveno blago. Rekao je, i kući, i zvijezdama, i pustinji, ljepotu daje nešto što se ne vidi. Drago mi je da se slažeš s mojom lisicom, razveselio se mali princ. U zoru su pronašli bunar. Nije to bila obična rupa u pustinskom pijesku, nego pravi seoski bunar, premda sela nije bilo. Napili su se vode koja je gasila žeđ, ali im je razveselila srca kao najljepši dar. Ljudi s tvog planeta, rekao je mali princ, uzgoje 1000 ruža, a ne nađu ono što traže. A ono što traže mogli bi naći u jednoj jedinoj ruži ili u malo vode. Podsjetio je pilota da mu je obećao nacrtati brnjicu za ovcu. Ja sam odgovoran za taj cvijet, rekao je. Pilot je iz džepa izvadio svoje crteže, a mali se princ veselo smijao jer su baobabi izgledali kao kupus, a lisica imala predugačke uši nalik na rogove. No, bit će dobro, rekao je. Djeca će shvatiti. Sutradan uvečer pilot je izdaleka ugledao maloga princa na zidiću i čuo kako s nekim razgovara. Govorio je. Da, baš ovoga dana. Ondje me čekaj. Doći ću noćas. Kad se približio, u podnožju zidića spazio je žutu zmiju koja mu njevito nestala među kamenjem. Mali princ odmah je pogodio da je pilot uspio popraviti zrakoplov i rekao. I ja se vraćam kući. Ali to je puno dalje i puno teže. Noćas će se moja zvijezda nalaziti točno iznad onog mjesta na koji sam pao prije 1 dana. Pilot se rastužio što se moraju rastati, a mali ga je princ utješio. Gledat ćeš zvijezde i znati da na jednoj od njih ja živim i smijem se. Ne mogu ti pokazati koja je jer je vrlo malena. Ali baš će ti se zbog toga činiti da se sve zvijezde smiju. Ti ćeš mi zauvijek biti prijatelj i rado ćeš se smijati sa mnom. Ljudi će se čuditi kad te vide kako se smiješ zagledan u nebo i pomisliti da si pošašavio.
Baš sam ti podvalio. Te je noći Pilo dopratio maloga princa do onoga mjesta. Nije ga želio ostaviti sama jer je znao da se boji. Vidio je kako mu je odjednom kod gležnja bljesnula žuta munja i kako se nečujno ruši na pijesak. 6 godina potom Pilot je ispričao svoju priču. Tvrdio da je siguran da se mali princ vratio na svoj planet jer u zoru ondje više nije bilo njegova tijela. Osim toga, noću često čuje kako se zvijezde smiju. No jedna ga stvar muči. Na brnjici je zaboravio nacrtati remen, pa mali princ ne može pričvrstiti na ovcu. Zato se katkad zabrinuto pita je li ovca pojela ružu. Obično vjeruje da nije, jer zna da mali princ štiti ružu staklenim zvonom i dobro pazi na ovcu. Pa je sretan i sve mu se zvijezde razdragano smiju poput zvončića. No ponekad pomisli da je njegov mali prijatelj možda zaboravio staviti stakleno zvono, a ovca se prišuljala. Tada je nesretan i zvončiće zamijene suze. I ti, ako voliš malog princa, pogledaj katkad u zvijezde i zapitaj se je li ovca pojela ružu ili nije. Vidjet ćeš kako to može sve potpuno promijeniti. Nitko od odraslih neće moći shvatiti zašto bi bilo važno to je li negdje neka ovca pojela neku ružu. Ali ti ćeš znati. Svima koji vole maloga princa, ovo je najljepše i najtužnije mjesto na svijetu. Tu se mali princ pojavio i iščeznuo. Pomno promotrite crtež i upamtite ga. Tako ćete, ako se jednoga dana zateknete u afričkoj pustinji, moći to mjesto prepoznati. Bude li tako, ne žurite se i zastanite malo ispod zvijezda. Priđe li vam neki dječak, ako se smije, ako ima zlatnu kosicu i ako ne odgovara na pitanja, odmah ćete znati tko je on. I lijepo molimo, odmah svima javite radosnu vijest da se vratio. Hvala ti što me slušaš.